Moja je dharma pomoći ljudima da razumiju sebe i da razumiju druge, da vole i zaštite sva živa bića i konačno da spoznaju Boga. Vishvaguru Mahamandaleshvar Paramhans Swami Maheshwarananda. U našim životima postoji prilika koja se u ovim današnjim vremenima sve rjeđe pruža, a ta je biti u prisutnosti prosvjetljenog duhovnog učitelja. Još je rjeđe ljudsko biće koje će iskoristiti tu priliku za duhovni rast, uz vodstvo i blagoslov takvog učitelja. Upravo je takav učitelj Vishvaguru Mahamandaleshvar Paramhans Swami Maheshwarananda. Swamiji potječe iz duhovne loze Om Shri Alakpuriji Siddha Pita, kojoj je izvor u jednom od drevnih svetaca sa Himalaje. Shri Alakpuriji je jedan od velikih Siddha iz Satya Loke, najviše kozmičke razine apsolutne istine i stvarnosti. Ti rišiji su zaštitnici ovoga svijeta, prisutni su na zemlji mnogo tisuća godina. Shri Alakpurijijev učenik je Param Yogeshvar Shvayambhu Shri Devpuriji, veliki jog iz Himalaja. Nakon što je od svoga učitelja primio inicijaciju, Shri Devpuriji je napustio Himalaju kako bi potom, potkraj 19. stoljeća, osnovao mali ašram u pustinskom selu Kailashu u pokrajini Sikar indijske države Rajasthan. Shri Devpuriji je 1942. godine napustio svoj tjelesni oblik, predavši svoju duhovnu zaštitu i vodstvo jednom od najsvetijih božanskih inkarnacija čovječanstva, svom učeniku Bhagavanu Shri Dipu Narayanu Mahaprabhujiju, utjelovljenju božanske ljubavi, mudrosti i svjetla, koji je živio od 1828. do 1963. u Rajasthanu. Svojim riječima i načinom života on je prenosio vječnu istinu sat sanatan dharme, što znači istinski odnos s božanskim jastvom, koja podučava da sva živa bića u sebi nose iskru istoga božanskog svjetla. I na taj je način svako ljudsko biće ujedno dio Boga i cijele njegove kreacije. Voli svako živo biće, ako ne više, onda barem koliko voliš samoga sebe. Suština je Mahaprabhujijeve poruke čovječanstvu. Mahaprabhuji je imao mnogo samorealiziranih učenika. Najistaknutiji među njima i nasljednik duhovne loze je Hindu Dharamsamrat Shri Swami Madhavananda Puriji, koji je Mahaprabhujijevo svjetlo i poruku Sat Sanatan Dharme pronio svijetom porukom jedno u svemu, sve u jednome. Vishvaguru Paramhans Swami Maheshwaranandaji je nasljednik duhovne loze Om Shri Alakpuriji Siddha Pita, otkako je Holy Guruji otišao u Mahasamadi i time napustio ovaj svijet u listopadu 2003. godine. Kao učenik Paramhanse Swamija Madhavanandajija, Swamiji je od svog djetinjstva živio s njim, nakon čega je krenuo širiti mudrost i svjetlo svoje duhovne loze diljem svijeta, pa je tako i 1984. godine stigao i u Hrvatsku. Upitate li danas bilo kojeg stanovnika Hrvatske zna li za jogu u svakodnevnom životu? Iznenadit će vas ne samo broj potvrdnih odgovora, već i broj onih koji će vam reći da vježbaju ili su vježbali ovaj svjetski poznati priznat sustav, koji je u Europu stigao s njegovom svetosti Mahamandaleshvarom Paramhansom Swamijem Maheshwaranandom Swamijijem. Prvi kontakt Hrvatske sa Swamijijem zbio se u Beogradu. Tamo su u ožujku 1984. godine dvojica Hrvata po prvi put srela njegovu svetost, a u Zagreb su se vratili kao njegovi učenici Višnu Puri i Swami Vivek Puri.
Nakon pripremnog seminara na Rajcu u Srbiji, zagrebački su učenici u listopadu te iste 1984. godine organizirali prvi Svamiđijev seminar u sportskoj dvorani u zagrebačkoj Palmotićevoj ulici. Bio je to prvi Svamiđijev posjet Hrvatskoj i otada je on redoviti gost u Hrvatskoj i hrvatskim srcima. Zagrebački seminar nije postao iznimka već pravilo i do 1988. godine sve se veći broj Hrvata u potrazi za duhovnošću, tjelesnim, mentalnim i duhovnim zdravljem upoznavao s ovim sustavom i njegovim autorom na seminarima koji su se održavali u Zagrebu. Sve do početka 90-ih, 2 puta godišnje, međunarodni su se seminari joge u svakodnevnom životu održavali u Tukeljskim Toplicama, odakle se u potrazi za sve većim prostorom organizacija seminara pod vodstvom Svamiđija preselila u Istru. Ti su hrvatski seminari danas među najposjećenijima u svijetu i broj se sudionika mjeri u tisućama. Osim godišnjih seminara pod Svamiđijevim vodstvom, koji su kruna cjelogodišnjeg rada brojnih instruktora, učenika i vježbača, satove joge u svakodnevnom životu u gotovo svim većim gradovima Hrvatske prate i brojne druge aktivnosti. Tako se još od 1996. godine joga u svakodnevnom životu vježba kao dio nastave tjelesnog odgoja na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, te od 1998. na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu i Tekstilno-tehnološkom fakultetu u Zagrebu. Odnedavno je dostupna i studentima arhitekture i geodezije i studentima u Rijeci. Upravo je u Hrvatskoj, u Umagu, održana prva svjetska multireligijska molitva za mir, a s obala Jadranskoga mora molitve su od 2001. godine do danas obgrlile čitav svijet. Te iste 2001. godine u Hrvatskoj je objavljeno prvo izdanje knjige Joga u svakodnevnom životu na hrvatskom jeziku. Ta je knjiga u vrlo kratkom vremenu postala vrlo traženi bestseller, a prvu je kopiju knjige njezin autor Svamiđi uručio predsjedniku Hrvatske Stjepanu Mesiću. Bio je to početak prijateljskog odnosa punog obostranog poštovanja. U srpnju 2002. godine hrvatski je predsjednik svoje poštovanje Svamiđiju iskazao uručivši mu najviše hrvatsko priznanje za njegov humanitarni rad. A u rujnu 2002. godine predsjednik Mesić njegovu je svetost Svamiđija odlikovao ordenom Danice Hrvatske slikom Katarine Zrinske, najvišim ordenom koji se u Hrvatskoj dodjeljuje za humanitarni rad. Nekoliko mjeseci kasnije, u studenom 2002. predsjednik Mesić je za svog službenog posjeta Indiji čitavo hrvatsko izaslanstvo poveo u posjet obrazovnom i istraživačkom centru kojeg je Svamiđi osnovao u indijskoj pokrajini Rajasthan. Indijski su ga mediji zabilježili kao prvi posjet jednog zapadnjačkog predsjednika nekom indijskom duhovnom centru. Hrvatska se može podičiti i s još nekim zanimljivim podacima iz Svamiđijeve iznimno bogate biografije. Upravo se u Zagrebu Svamiđi susreo s Dalaj Lamom za njegova posjeta Hrvatskoj, a nekoliko tisuća posjetitelja na svakom zagrebačkom Svamiđijevom predavanju, za koje se redovno traži karta više, među najposjećenijim su njegovim predavanjima koja održava diljem svijeta. 2004. godine na prigodnoj svečanosti i sa Svamiđijem kao počasnim gostom obilježeno prvih 20 godina joge u svakodnevnom životu u Hrvatskoj, a u pratnji svog najmlađeg učenika Avatar Puriđija Svamiđi je posjetio nekoliko hrvatskih gradova i otvorio multikulturalno društvo u Zagrebu. Godinu dana kasnije Hrvatska je imala neizmjernu čast biti organizatorom svjetskog mirovnog samita Šri Svamija Madhavanande i poruke Mahatme Gandija, koji je u hrvatskoj povijesti zabilježen kao prvi mirovni samit ikada održan u Hrvatskoj, a okupio je brojne ugledne govornike iz zemlje i svijeta. Uz susret s predsjednikom Mesićem, Svamiđi je posjetio i Hrvatski sabor gdje se susreo s njegovom potpredsjednicom Đurđom Adlešić i nekoliko uglednih saborskih zastupnika, a tijekom Zagrebačkog samita, baš kao i za međunarodnog joga seminara u Čakovcu godinu dana kasnije, Svamiđi je zasadio maslinu mira i u Splitu, što će postati tradicija za svakog njegovog posjeta nekom gradu. Nakon knjige Joga u svakodnevnom životu, Svamiđi je te godine promovirao i svoju novu knjigu na hrvatskom Skrivene snage u čovjeku, do sada najopsežnije i najtemeljitije djelo o energetskim centrima, čakrama, koje se pojavilo na tržištu.
U veljači 2006. godine uspješno je završen program joge za prosvjetne djelatnike, trogodišnji besplatni program koji je Joga u svakodnevnom životu po prvi put u Hrvatskoj provodila u suradnji s Ministarstvom obrazovanja, a prošlo ga je 100-tinjak prosvjetnih djelatnika iz svih dijelova Hrvatske, kako bi se naučili nositi sa stresom, pojačali koncentraciju i sposobnost učenja. U ljeto te iste 2006. godine na plažama i diljem hrvatskih parkova počela se po prvi put besplatno vježbati joga po ovom sustavu i do danas su se brojni Hrvati s jogom po prvi put susreli upravo kroz ovaj program. U rujnu 2006. molitvama i prigodnim programima po prvi je put obilježen Svjetski dan mira i to oko stabala mira zasađenih dosad u Zagrebu, Splitu i Čakovcu. Obilježavanju ovoga dana do danas su se pridružili mnogi drugi centri joge u svakodnevnom životu koji djeluju u Hrvatskoj. Ovaj je sustav osmostupanjski program namijenjen postizanju tjelesnog, mentalnog, duhovnog i društvenog zdravlja, čije će dobrobiti osjetiti svaki vježbač bez obzira na njegovo tjelesno stanje, dob ili vjersku opredjeljenost. U 25 godina kroz satove joge u svakodnevnom životu prošle su desetine tisuća ljudi, a mnoge je od njih na početak potaknuo upravo susret s autorom ovog sustava koji je obišao čitavu Hrvatsku. Osim redovnih, u Hrvatskoj se vode i posebni programi koji su namijenjeni za menadžere, probleme s kralježnicom, za najmlađe ili pak besplatan program za umirovljenike. Dug je popis događaja i aktivnosti koji doprinose onom pozitivnom odgovoru brojnih Hrvata s početka priče. Božanska je svjetlost prije 25 godina zasjela u Hrvatskoj i od tada ne prestaje sjati u lijepoj našoj šireći poruku mira.